Pozdrav i ponovo dobrodošli na moj kanal. Puno vam hvala što pratite ovaj moj kanal. Nadam se da ćete ga i dalje pratiti. Ako to još niste učinili do sada, nadam se da ćete pritisnuti ono prati i zvono da vas obavesti kad postavljam nove video. I dalje se nalazim u jedan grad koji se zove Haines City. Ovdje sam pored ove vode, pošto vidio sam aligire. Nažalost, evo kad sam došao sa kamerom, ušla je ponovo u vodi. Neće izaći napolje, vidim samo glava iznad vode. To vi sigurno ne možete vidjeti, ali zato ću vam postaviti sliku da vidite kako izgleda napolje. Ova zona gdje se momentalno sada nalazim je jedna zona gdje starije ljude kao što sam ja žive ovdje preko zime. Skoro sve kuće ovdje su mobilne ili kako da kažem prefabrikovane kuće. Da bi ovdje živeo ili došao da živiš preko leta ili preko zime, kako god bilo, morate biti preko 55 godina. Kapije, sve zatvoreno. Pokazat ću vam da vidite kako malo to izgleda. Ajde, idemo da vidimo. Ovdje ima jedno jezero. Ne, nije u Deliblato. Ovo je u Haines City. Ovo ovdje samo da bi čamci mogli ući. Idemo da vidimo okolo kako sve to izgleda. Ukoliko nemate mogućnost da čamac stavite blizu kuće, onda ćete ovdje doneti čamac. Možete vidjeti dosta njih ovdje. I evo jedan ovdje kako bi izgledao. Ovdje je ulaz, izlaz samo za čamca u jezero. Ajde, idemo dalje da vidite kako ostalo izgleda. Nije loše. Kako sam rekao, ovo ovdje je samo za starije ljude. I mogu da vam kažem da svuda ovdje možete pronaći u vodi neku aligiru. Ako možete vidjeti, neki imaju direktni izlaz na jezero, ali to nemaju svi. Vidjet ćete kako izgleda jedna ulica ovdje. Kako sam rekao, ovdje sve kuće su prefabrikovane. Pravi se negdje i donese se ovdje kuća i samo se postavi. Evo kako izgleda jedna ulica ovdje. I sada možete vidjeti jezero. Pokažem vam ovu zonu, pošto i mi imamo jednu kuću ovdje. Hello. Hi. I evo, to je jezero. Vidite, neki imaju izlaz na jezero. Dosta veliko. Evo, tamo možete vidjeti još jedan čamac.
A gdje vidite, to je privatno, tu ne mogu ući, ali naravno mogu sesti na ovu klupu ovdje koju vidite. Izgleda da od ove godine doći ćemo svake godine u Floridi bar na jedno 2-3 mjeseca preko zime. Mogu da vam kažem ipak da danas nije tako toplo. A jednu stvar hoću da kažem, da znate da ako kažete da u Srbiji je sve poskupelo, evo ako igrate šah, ovdje možete igrati šah, a ako kažete da u Srbiji sve poskupelo, ma i ovdje sve poskupelo, mogu da vam kažem da dok sam bio u Meksiko, cene su bile otprilike iste kao u Srbiji, dok ovdje stvari su jako skupe. Dobro, neke stvari su otprilike isto ili možda čak jeftinije nego u Srbiji, ali sve ostalo je dosta skupo. Čak jedna ovi mobilni kuća koju ste vidjeli ovdje košta preko 150.000 dolara. Znam, neko će reći to nije kuća, to je baraka, ali za preko zime ovdje nije loše, naročito što ovdje nije potrebno grejanje. Dobro, neću više da vas davim, ostavit ću vas ovdje. Nadam se da vam se sviđalo što ste vidjeli. Evo još 2 čamca tamo. I ući ću sada u ovu zonu gdje mi imamo ovdje tu jednu kuću. Dobro, ponavljam, sve najbolje, vidimo se sljedeći put. Evo ponovo da vidite kako izgleda jedna ulica ovdje, kuća do kuće, nema puno placa, ali zato ovo je samo da se živi preko zime, dok u ostalim krajeva Amerike je hladno. Ovdje kako vidite sve i dalje zeleno, toplo. Dobro, sve najbolje, doviđenja.